Ajmo sad do Trga Svetog Marka. Tamo nas čeka naš reporter Tomislav Radnić, ima zanimljivog gosta, zastupnika u Hrvatskom državnom saboru, Ivana Pernara iz Živog zida. Gospodine Radniću, dobro večer. Dobro večer. Evo nas dakle na Trgu Svetog Marka. S nama je gospodin Pernar. Evo, prije dva dana ovdje u saboru osnovano je povjerenstvo za istraživanje marifetluka u Agrokoru. U njemu uglavnom sjede zastupnici SDP-a i HDZ-a. Evo, zanimljivo da se te dvije stranke od kada je Lijepe naše oko ničega nikada nisu uspjele dogovoriti, a evo sad su se dogovorili. Pa to postavlja pitanje, je li to povjerenstvo osnovano da istražuje marifetluke u Agrokoru ili da ih prikriva? Evo, gospodine Pernar, da nam vi kažete poštovanje, evo, koji je cilj ovog povjerenstva? Zašto to mislite? Nisu baš za sve. A HDZ i SDP? Hvala vam. Hvala vama. Elimir. Tomislave, hvala lijepa. Imali smo jedan skeč sa gospodinom Pernarom, očekivano Pernarovski.